Božja je volja da živite u zdravlju, izobilju, miru, budućnosti i nadi, a ne da patite. Evo osnovnih objašnjenja odakle dolazi patnja i kako se spasiti na osnovu Božjih riječi iz Biblije. Kada je prvi čovjek Adam sagriješio protiv volje Božje, preko njega su ljudi naslijedili grijeh i nastavili griješiti, a kazna za grijeh je smrt. Jedini način da se Bog pomiri sa čovječanstvom bio je da preuzme kaznu za ljudski grijeh na sebi. Zato je Bog poslao svog Sina Isusa Hrista na zemlju. Rođen je u tijelu, začet Duhom Svetim preko Djeve Marije, nije sagriješio, činio je dobra djela među ljudima, pokazao znakove i čuda, ozdravljenja, oslobođenja, vaskrsenja, rekao i pokazao kako treba živjeti. On je umjesto nas stradao na krstu. Platio je svojom krvlju kaznu za naš grijeh. Umro, sahranjen, vaskrsao trećeg dana, uzašao na nebo. On je živ i vratit će se. Svojim radu na krstu Isus Hrist nas je pomirao sa Bogom. Otkupio nas od đavola. Opravdao nas, dao nam spasenje i vječni život. Oslobodio nas bola, bolesti i patnje, prokletstva, dao nam Duha Svetoga da nam pomogne, utješi, da nas uvede u osvećen život uz Božju zaštitu. Dobra vijest je da je Isus Hrist došao da izvrši volju Božju, da da svoj život za vas, da istinski živite i kada napustite ovaj svijet umjesto vječne smrti, primite vječni život u zajednici sa Bogom. Ako vjerujete i primite ovu radosnu vijest u svom srcu, milošću Božjom postajete dijete Božje i možete se spasiti od kazne za svoje grijehe, od smrti i patnje ako pristupite Isusu Kristu iskrenom molitvom. Uz kratku molitvu izgovorite je u miru, u vjeri. Govorite Gospodu iz srca. On vas to čuje. Isuse Hriste, priznajem i slažem se sa napisanim da sam griješnik. Kajem se i odričem se grijeha. Vjerujem da si ti Sin Božji koji je umro za sve i za mene, za moje grijehe, a Bog te podigao iz mrtvih. Molim te, budi moj gospodar. Vodi me, upravljaj mnome, mojim životom, zdravljem, porodicom, svime što je moje. Hvala i slava tebi, Gospode Isuse Hriste. Ako ste to učinili iz srca, iskreno, postali ste dijete Božje i dobili ste dar spasenja i vječnog života. Duh Sveti se uselio u vaše srce, ispunio ga ljubavlju Božjom, pomaže vam i vodi da napustite stari griješni put života i započnete novi molitvom Gospodu, čitanjem Svetog pisma Biblije, zajedništvo sa drugim vjernicima, vođenim Duhom Svetom. Ovaj poziv je upućen svim narodima na zemlji. Svaka osoba treba da prihvati što je prije moguće, jer prema biblijskim predviđanjima Isus Hrist će uskoro doći na nebo da svoj narod, mrtve i žive, sa vjerom u srcu, odvede i budu zajedno u vječnosti, u netruležnim tijelima i gnjev Božji izražen kroz različite patnje će zavladati na zemlji. Zato što prije napravite ovaj izbor i ohrabrite svoje najmilije da ga donesu, kako biste bili zajedno vječno i da vas smrt nikada ne rastavi. Hvala i slava Bogu.